Evo, ajmo odlično, evo, i dole primite. Tako, i tako. Evo da ne imate tako. I kao vjernici, svaki spomen osobe koja je preminula i koja nas je zadužuje nas kršćanska ljubav moliti. Želimo moliti za pokoj duše profesora Zvonimira Bartolića, ali da ta molitva neka bude i molitva za sve profesore, za sve one koji su, vjerujem kao i svi mi, pogođeni i ovim situacijom u kojim se nalazimo i koja je njima tjeskobna i zabrinjavajuća. Uputimo svoju molitvu našem nebeskom Ocu onako kako nas je Krist, učitelj, učio. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas, i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Pomolimo se. Zahvaljujemo Ti, Gospodine Bože, za ovoga čovjeka koji nam bijaše blizak i drag, a koji nas napusti. Zahvaljujemo Ti na svemu prijateljstvu, što nam je od njega poteklo, za mir koji nosio među nas. Zahvaljujemo Ti što nas je svojom patnjom naučio hrabro i izdržljivost i što je u mjenama ovoga nestalnoga života zavrijedio da ga poštujemo. Molimo Te, ne daj da se izgubi išta od njegovih napora, ono što je živio i činio neka pridonese dobrobiti ovoga svijeta. Daj da ljudi što će za njim doći cijene sve što njemu bijaše sveto, da u svemu u čemu je bio velik i dalje nama zbori. Molimo Te da nastavi živjeti u svojoj djeci, u svojim učenicima, u njihovu srcu i smilosti njihova života, u njihovim mislima i savjestima. Život nas je s njim vezivao. Učini Bože da sada budemo dublje mi međusobno povezani, da u miru i prijateljstvu upoznamo zajednički Tvoje obećanje, da ćeš i nama biti vjeran kad prijeđemo s ovoga svijeta. Evo, svima najsrdačnije, najtoplije zahvaljujem u ime organizatora ovoga današnjega događaja. Hvala što ste došli. Poštovani gospodine župane, predsjedniče Matice Hrvatske Čakovečkog ogranka s izaslanstvom, načelniče Donje Dubrave, gvardijane, književniče Vidmaroviću, ravnatelju Državnog arhiva za Međimurje, poštovane dekane, prodekani, poštovane kolegice i kolege, profesori i studenti. Slaveći ovogodišnji dan odsjeka obilježavamo 142. godišnjicu postojanja školovanja učitelja povezanog s ovim prekrasnim parkom, prostorom i ovom našom dotrajalom zgradom. Tijekom vremena zanimanje učitelja pridružilo se i ono jednako vrijedno odgojitelja. Ova je ustanova, dakle, neizmjerno zaslužna i za gotovo sve nas koji ovdje sjedimo, zaslužna je velikim dijelom za ono što mi danas jesmo, jer znamo da su zasade kasnijih naših odabira već u vrtićima i kvalitetnom radu odgojiteljica, a potom i u školama i dobrom radu učiteljica. Ne treba napominjati važnost ove ustanove i za današnje vrijeme, ali još više za buduća vremena. Niti posebno naglašavati da je uvijek bilo teško i izazovno, a danas, u vrijeme velikih iseljeničkih valova i manjka djece, živimo u još izazovnijem vremenu u kojem se moramo boriti za maturante koji će upisati učiteljski studij. Radimo to svi zajedno s velikim entuzijazmom i elanom,
Pa smo tako pri 3 tjedna u daljnju proceduru poslali novi program za učitelja s cjeloživotnim obrazovanjem i obrazovanjem odraslih. A već smo krenuli u dogovore za izradu programa za učitelja edukacijskog rehabilitatora. I nadamo se da ćemo za koji mjesec i taj program zajedno s programom učitelja sa smjerom informatike koji je već dobrano u izradi poslati u daljnju proceduru kako bismo onu drugu upisnu godinu zapravo ponudili veći broj zanimljivih programa. Osim na programima radimo i na obnovi naše glavne zgrade koju sam već 2. godine za redom prijavila na natječaj pri Ministarstvu kulture na kojemu smo prošle godine dobili određena sredstva za izradu glavnog projekta te smo dodali još određena naša sredstva i kompletirali projektnu dokumentaciju. I sada čekamo rezultate drugoga natječaja jer sami kao fakultet nažalost nismo u stanju isfinancirati 2,5 milijuna kuna za obnovu vanjske ovotnice naše glavne zgrade. Tim više što su u posljednjim potresima stradali dakle, i zgrada u Petrinji i u Zagrebu, pa ćemo i te obje zgrade morati prijaviti na natječaj za obnovu. Uspjeli smo u ovoj godini iza nas i obnoviti 3 učionice i kabinet, zatim ugraditi 2 pametne ploče, postaviti glazbenu klupu s prekrasnom međimurskom popevkom, obnovili smo i uredili našu arhivu te napravili zapravo dodatni prostor za odlaganje, dobili smo sredstva za opremanje učionice za predškolsku djecu i otvaranje centara u naseljima na natječaju UNICEF-a. Pripremljen je i prijavljen projekt Pouči me u okviru Europskog socijalnog fonda. Upravo dogovaramo novi Erasmus projekt u svrhu osposobljavanja naših djelatnika za novi program za učitelja s cjeloživotnim obrazovanjem i obrazovanjem odraslih koji je u proceduri i to zajedno sa sveučilištem u Žilini, Pečuhu te sa Centrom za cjeloživotno obrazovanje u španjolskom Santa Cruzu. I ono najvažnije, povećali smo upisne kvote za odgojitelje i popunili ih te povećali broj studenata u akademskoj godini u kojoj gotovo sva hrvatska sveučilišta bilježe veliki pad broja studenata. Mogla bih još nabrajati što smo sve činili, ali neću duljiti zbog ovih novih pandemijskih okolnosti, no željela bih istaknuti da svatko od nas, koji smo danas ovdje nazočni, mora prepoznati svoju ulogu i mogućnost djelovanja kako bi ova ustanova opstala te se još jače razvijala. Neće zato biti dostatni samo programi, jer pogled na našu dotrajalu zgradu izaziva veliku tugu. Zato apeliram i one iz šire zajednice da nam i nadalje pomažu i ujedno zahvaljujem i na svim dosadašnjim ulaganjima i pomoći, a posebice na financiranje ove biste koja je postavljena velikom zaslugom kako Međimurske županije, tako i Čakovečkog ogranka Matice Hrvatske. Bista je to čovjeku koji se svaki dan iznova pitao, kao što smo čuli u njegovoj autorskoj pjesmi, komu trebam ja, profesor? Trebam li reći da je ova bista dokaz da je itekako trebao, nego da nas je naš dragi bivši dekan, sveučilišni profesor, književnik i saborski zastupnik, profesor dr. Zvonimir Bartulić, itekako zadužio i ovime smo mu pokušali vratiti barem mali dio duga. Ja neću opširno govoriti o tome što je on sve činio, što je sve napravio, jer toga ima morje kak Međimurje. O tome će više biti riječi kasnije. Ali ipak ću istaknuti da je 1997. godine u Hrvatskom saboru upućivao apele, dakle i saborskom odboru i Ministarstvo obrazovanja, da nikako ne smanjuju tada već uspostavljeni 4-godišnji studij učiteljski na 3-godišnji, za što se u to vrijeme vodila velika kampanja. I eto, i tu nas je zadužio. I zaključit ću riječima da je bista profesoru Bartoliću 4. po redu u našoj aleji velikana, koji su osim pravnika dr. Ivana Novaka bili i profesori. Dakle, kako akademik Vinko Žganec, tako i pjesnik Nikola Pavić, te profesor Bartolić. I to svi redom, iz područja danas sve više usporavanoga društveno-humanističkog područja u korist STEM područja. Ali upravo ova naša aleja velikana pokazuje da u napretku jednoga naroda itekako veliku ulogu ima društveno-humanističko područje i da zanimanje u ovom području treba nadasve njegovati i nadalje. Sve nas ovdje okupljene zato još jednom pozivam da učinimo sve što je našoj moći kako bismo ovu ustanovu njegovali, izgrađivali i takvu njegovanu ostavili sljedećim naraštajima,
kao što su oni prošli naraštaji, a danas ovdje posebno ističem zasluge profesora doktora Zvonimira Bartolića, ostavili nama. I stoga sam neizmjerno ponosna da je ova bista rad našega dragoga kolege profesora Drgešića, koji je unatoč njegovoj iznenadnoj smrti od danas s nama u našoj aleji velikana i koja će nas i sve naše studente, kao i svekoliko građanstvo, podsjećati uvijek iznova na veličinu i zasluge profesora doktora Zvonimira Bartolića. Zahvaljujem vam i čestitam Dan Odsjeka. Domini i domine, dobrodošli na obilježavanje Dana Odsjeka u Čakovcu, Učiteljskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Jedan poznati mislilac je jednom prilikom rekao, Jean Baptiste, prošlost nas ne zanima zbog pisanja o povijesti, već pisanja o budućnosti. Upravo danas, ili proteklih godina, mi pišemo o budućnosti. Samo bogat narod je slobodan narod, reče Krleža, a bogatstvo ovoga naroda je neizmjerno kao tako. Ova zgrada je napravljena 1888. godine. Korijen hrvatstva je zapravo ovdje, korijen hrvatskog jezika je ovdje. Prošli smo tužnu, tragičnu, krvavu prošlost. Uložili su, naši najmiliji pokoljenja su uložili svoje živote. I danas, kada se zadesilo nešto što se opisati ne može, a to je katastrofa. Danas izvlačimo od naših kolegica i kolega, od naših studenata, od svih aktera koji aktivno sudjeluju u odlučivanju na najvišim razinama, na lokalnim razinama, da obnovimo sve, da istaknemo ono što imamo najvažnije, najbitnije u našem društvu. To su naša djeca. Dakle, Učiteljski fakultet Sveučilišta u Zagrebu je jedno od najvećih učiteljskih fakulteta u Republici Hrvatskoj. Mi imamo više studenata nego 3 sveučilišta u Republici Hrvatskoj. Republika Hrvatska ima 9 javnih sveučilišta. Naš fakultet ima 3000 studenata, 12 katedara, 200 zaposlenika. 50% kompletne znanstvene produktivnosti dolazi upravo sa sveučilišta u Zagrebu. Anno Domini 1669. godine, prije 2 godine smo proslavili 350. godišnjicu sveučilišta u Zagrebu. Diploma stečena na ovom fakultetu, na ovom sveučilištu, vredi svugdje u svijetu. Mi nije da smo dobri kad govorimo o visokom obrazovanju, mi smo velesila u europskim i svjetskim razmjerima. Naši studijski programi koje razvijamo na ovome odsjeku, na sva 3 odsjeka, su zapravo jedinstveni kao tako u svijetu. U većini svjetskih zemalja, europskih zemalja, uopće ne postoji master degree za early childhood education. To se događa ovdje. I ne samo da se događa ovdje, mi smo za ovu, odnosno prošlu akademsku godinu, povećali kvote, uveli novi studijski programa. 2 su nam nova studijska programa upravo u akreditaciji koja će biti izvođeni upravo ovdje našem odsjeku u Čakovcu. Nama su 2 poslijediplomska specijalistička programa u završnoj fazi akreditacije. 22.3. prošle godine, 29.12. prošle godine, naši su se životi promijenili. I kad smo očekivali da ćemo posustati, ne da smo posustali, mi ovo razvijamo sve bolje i bolje. Kažu da bitak vremena zahtjeva učešće u ovoj povijesnoj situaciji. Ovo je povijesna situacija. Više obrazovanje, više ništa neće biti isto. Mi sad planiramo nove studijske programe upravo namijenjene za strance na engleskom jeziku. Jer smo sustave LMS-ova toliko dobro razradili da i kad ovo sve završi, mi možemo izvući iz ovoga što je najbolje. Davno smo završili razdoblje kad smo išli u Europu. Danas Europa dolazi ovdje. Dragi župane, dragi predsjedniče Matice Hrvatske, dragi uzvanici koji nesebično dajete da učiteljstvo Republike Hrvatske još višu razinu postavimo na noge kako bismo zapravo osigurali jamstvo razvoja ove nacije. Ja uvijek volim reći svojim studentima, zaista niste odabrali neprikladnije vrijeme za studiranje. Ali ono što danas ti naši studenti uče ne mogu naučiti u skriptama niti u knjigama. To dobročinstvo koje se događa s obzirom na katastrofu koja nas je pogodila je nikad viđeno kao tako. I ti prekrasni divni ljudi će kasnije preuzeti ovu naciju. Ja uvijek volim reći da ova nacija može mirno spavati. Sa ovim kolegama, sa ovim studentima, sa ovim divnim ljudima, sa svim akterima, mislim na županiju, mislim na Maticu Hrvatsku kao kolijevku hrvatske civilizacije, s obzirom na, znamo i sami kako je teško bilo dugi niz godina imati ovo što danas imamo.
a imamo jedno od najboljih sveučilišta u Europi, imamo jedno od najboljih učiteljskih fakulteta u Europi, posebice govorim na području ranog i predškolskog obrazovanja. Ova bista u Aleji velikana je samo jedan od koraka koji činimo i koji će tek doći. Mi odustati nećemo. Ne zbog nas, nego zbog naše djece. I rezultati inih lista, šlangarskih inih lista, i PISA projekta, i TIMSS-a zapravo pokazuju, naglašavam, TIMSS-a pokazuju da je upravo primary education, odnosno osnovnoškolsko obrazovanje, zapravo Republika Hrvatska može biti izuzetno zadovoljna. Dakle, dragi prijatelji, nesebično dajte sebe za učiteljstvo za našu djecu. Svaka uložena kuna učiteljstvo u našu djecu vratit ćemo se mnogostruko. I zato još jedanput zahvaljujem svima vama koji ste pronašli trenutak, vrijeme i novac nada sve da stavimo naglasak na razvoj našeg odsjeka u Čakovcu, našeg fakulteta kao jedinog mjerila razvoja naše djece. Hvala vam još jednom. Danas ćemo se po svemu sudeći naslušati sjajnih govornika. Poštovani gospodine župane, uvaženi gosti i uzvanici, cijenjeni profesori i studenti Učiteljskog fakulteta. Na ovome mjestu danas okupili smo se kako bismo otkrili spomenik jednog od najvažnijih ljudi u kulturnoj povijesti Međimurja, profesoru doktoru Zvonimiru Bartoliću. Zahvaljujem gospodinu županu Matiji Posavcu na svemu što je učinio da se to i dogodi danas. Točno prije godinu dana na ovom istom mjestu on je otkrio još jedan spomenik Međimurskoj Popijevci, koji se također nalazi u parku velikana ispred fakulteta. Veliko mi je stoga zadovoljstvo što povodom dana Međimurske županije i dana Učiteljskog fakulteta mogu sudjelovati u ime Matice Hrvatske ovome sjajnom događaju. Zahvaljujem, dakle, gospodinu županu, zahvaljujem također i obitelji Grgevčić, koja je zajedno sa pokojnim profesorom Josipom Grgevčićem godinama surađivala s Maticom Hrvatskom. Zahvaljujem na njihovoj blagonaklonosti, strpljenju i dobroti. Zahvaljujem također Zrinskoj gardi i gospodinu Đuri Belu, predsjedniku Zrinske garde. Zahvaljujem gospodinu Ivici Zanjiku, pročelniku Čakovečkog zmajskog stola, što su donirali broncu za izradu ovog spomenika. Zahvaljujem profesorici doktorici Blaženki Filipan Žignić na pripremi cijeloga ovoga skupa, na velikoj brizi oko podizanja spomenika jednoga i drugoga. Dragi prijatelji, danas mi je u zadatku reći nešto o profesoru doktoru Zvonimiru Bartoliću, našem dragom prijatelju, radi kojega smo se okupili ovdje. Baš sam rekao književniku Vidmaroviću da je ljepše vrijeme, okupilo bi se danas ovdje sigurno više od 500 ljudi. Ali evo, pozvani su oni najviđeniji i drago mi je što ste se svi odazvali ovom našem pozivu. Profesor Bartolić bio je, kao što piše na njegovom spomeniku na bisti, bio je sveučilišni profesor koji je generacije studenata ovoga fakulteta uveo u književnost. Prije svega u književnost, najviše predavao je jezik, ali naravno najviše književnost. Neke od njih tako dobro da su postali vodeća hrvatska književna imena. Evo, spomenut ću samo Božicu Jelušić, koja se s velikom radošću sjeća profesora i koja stalno govori da nije bilo profesora Bartolića, ja sigurno ne bih postala književnica. On ju je ohrabrivao, on ju je poticao, on ju je i svojim primjerom davao na neki način inspiraciju za književni rad.
Mnogi studenti s radošću ga se sjećaju. Njegov znanstveni rad također je golem. Profesor Bartolić objavio je preko 20 knjiga, objavio je preko 500 znanstvenih i stručnih radova. Profesor Bartolić otkrio je mnoge do tada nepoznate Međimurce koji su bili potpuno zaboravljeni, osvijetlio je njihov životni put, tiskao je njihova djela. Profesor Bartolić je o Zrinskima 5 knjiga objavio. Dakle, to je čovjek koji je međimursku kulturnu povijest zadužio više nego itko do sada. Njegov znanstveni rad je kapitalan. Koliko god da je imao i protivnika, pa neću reći baš neprijatelja, ali profesor Bartoliću svi danas skidaju kap upravo zbog tog njegovog znanstvenog rada i kad čitamo te tekstove vidimo kakva je to vrhunska serioznost. Tek sad zapravo upoznajemo ga bolje nego dok je bio živ. Nismo ga znali toliko cijeniti zapravo dok je bio živ kao što sada to činimo kada čitamo njegove tekstove i zato sam neizmjerno sretan što je do ovoga što danas ovdje činimo došlo, da mu možemo otkriti spomenik. Profesor Bartolić je osim svoga sveučilišnog rada, osim svoga znanstvenog rada, također bio i književnik, beletrist. Pisao je pjesme, objavio je 2 knjige pjesama, objavio je knjigu proznih radova, među kojima je najsjajnija novela, mogli smo je tako nazvati, Kaudinski jaron, koja je uvrštena u antologiju hrvatske autobiografske proze. To je zaista potresna pripovijest o njegovom robijanju. 2,5 godine proveo na najgorem mjestu na svijetu, to je Goli otok. I jedva je preživio, dakle, došao je sav traumatiziran, prebijen. I u toj svojoj prozi opisuje detalje te strašne sudbine, koja je zapravo paradigma sudbine mnogih naših ljudi. I ove godine, kada je 50. obljetnica događanja iz 1971. godine, možda je, eto, prilika da se još jedan put prisjetimo, da uzmemo tu knjigu u ruke, da ju pročitamo, tu novelu. Dakle, kao književnik također, profesor Bartolić je zaslužio našu pažnju i poštovanje. Profesor Bartolić bio je također i dugogodišnji predsjednik ogranka Matice Hrvatske u Čakovcu, koji je u 2 navrata obnavljao 1963. godine zajedno sa profesorom Jožom Skokom. Ovdje na fakultetu je bilo sjedište siromašnog ogranka. Soba profesora Bartolića bila je prostorija Matice Hrvatske. Nažalost, 1972. godine zabranjen je rad ogranka, zaplijenjena je sva imovina, dokumenti, knjige, novac, sve, a profesor Bartolić i profesor Toma kao tajnik bili su privedeni na policiju u nekoliko navrata, privođeni, ispitivani, maltretirani itd. Drugi put obnavlja profesor ogranak 1990. I evo do dana današnjega, hvala Bogu, taj ogranak funkcionira. Ja opet, nemojte mi zamjeriti, moram reći, zahvaljujući ljudima poput Matije Posavca koji imaju sluha za kulturu, koji znaju koliko je ona važna za opstojnost jednog naroda i jednog kraja, kulturnog kraja. Evo, na samome kraju ja bih još jedan put izrazio veliko zadovoljstvo što se u ovom današnjem spomeniku koji ćemo otkriti objedinjuju 2 velika čovjeka, profesor Josip Grgevčić kao autor i profesor Zvonimir Bartolić kao onaj komu je posvećen taj rad. I još jedan put silna velika zahvalnost obitelji Grgevčić i obitelji Bartolić na velikoj podršci koju su pružali tim velikim ljudima, bez čije podrške ne bi bio moguć njihov veličanstveni rad. A za profesora Grgevčića možemo reći da su sva 4 spomenika ovdje djelo njegovih ruku. A ima još nekoliko radova njegovih u Čakovcu i mi ćemo se pobrinuti da oni ne propadnu, da budu obnovljeni i da brinemo o njima.
Evo, na samome kraju još želio bih da naši gradovi i naše općine, kao što su učinili Vinku Žgancu, kao što su učinili Ivanu Novaku, kao što su učinili Nikoli Paviću također i profesoru Zvonimiru Bartoliću možda koju ulicu posvete, a prije svega evo molim načelnika Vargu koji je ovdje prisutan, zahvaljujemo na dolasku, možda njegovo rodno mjesto Donja Dubrava, evo, će biti toliko širokogrudna pa našem profesoru jednu ulicu ili trg posvetiti. Hvala vam lijepo. Pane, gospodine dekane, spektabilne domine, gospođo prodekanice, gospodine načelniče Donje Dubrave, obitelji Bartolić, uvaženi profesori i studenti. Evo, neki način sam i tužan i sretan što danas mogu uvijek kazati nekoliko riječi o dragom prijatelju, velikom čovjeku Zvonimiru Bartoliću. Htio bih na početku naglasiti kako je riječ o čovjeku čije djelo nadilazi lokalne okvire Međimurja i Čakovca. Svojim znanstveno-istraživačkim radom on je zadužio cijeli hrvatski narod. I sve što je stvarao je upravo u tom kontekstu. U kontekstu prvo čuvanja i njegovanja razvijanja hrvatskog jezika i drugo razvijanja, istraživanja i njegovanja hrvatske kulturne baštine. Po tome je bio doista pravi matičar, jer Hrvatska matica nije, kao što neki misle, ničija stranačka ekspozitura, ona je nadstranačka, a poglavito nakon što smo dobili slobodnu i suverenu državu, ona ima svoju posebnu zadaću koja je lišena tih političkih invektiva. Profesor Bartolić pripada srednjeevropskim intelektualcima u čijoj osobi se susreće nekoliko gotovo zanimljivo bezbrojnih mogućnosti za naše vrijeme. Dakle, jedno je njegov pedagoški rad kao profesor, jedno je njegov književni rad pod pseudonimama, sjajne knjige objavio, čuli smo kao Odinski jar, jedno je njegov rad kao matičar, jedno je njegov rad kao znanstveno-istraživački profesorski rad i konačno njegov je rad saborski. Ja ga se sjećam iz saborskih klupa, sigurno sudjelovali smo u radu Sabora u ono vrijeme kad su prve zasjedanja, prvi sazivi Sabora stvarali temelje današnje suverene države. Dakle, kad se dizalo ruke za sve zakone koje imamo i danas je on bio vrlo utjecajan, drag i uljudan kolega. I govorili smo, sad se to smije kazati, da njega i Jurija de Rosija iz Zadra trebamo beatificirati jer su bili izuzetno moralni, kreposni, apsolutno časni ljudi, kakvi je sve manje u vrhu politike, da kako izuzem vašeg župana. Moram pohvaliti naravno župana. Matica Hrvatska, uvijek se treba kazati, ne može dobro djelovati ako nema podršku političke zajednice u sredini u kojoj živi. To mora biti jedna sretna sinergija. Tamo gdje toga nema, Matica Hrvatska se svodi na životarenje, jedno, dva ljudi, jedno entuzijasta, ali nema taj proboj kao što ima ovdje. A Čakovački ogranak, trebam kolegi čestitati i pokojnom Bartoliću, jedan je od najsnažnijih po izdavačkoj djelatnosti, po prostorijama koje su ekipirane, po kulturnoj djelatnosti u sredini, to je emanaciji hrvatskog kulturnog duha koji širi u ovoj sredini pa i šire od nje. Tome je dakako dao doprinos i profesor Bartolić. Podsjetit ću samo, ono rekla su, otkrića profesora Bartolića, pedagošku djelatnost ste vi i tako dalje. Dakle, on je dao nesaglediv doprinos ponovnoj revalorizaciji obitelji Zrinskih. Njegovo otkriće i ponovno ustavljanje u žarište naše kulture Katarine Zrinski je veliko djelo. Njegova knjiga je proglašena jedna od 10 najboljih knjiga Europi toga vremena. Dakle, ne zaboravimo, put i tovar. Njegova otkrića hrvatske protestantske književnosti, njegova otkrića gradišćanske hrvatske književnosti u doba protestantstva, niko nije prije njega. Dakle, on je. Zašto? Jer je imao enciklopedijsko obrazovanje i to mladima treba kazati. Dakle, upravo ta sredina, zašto govorim da je srednji evropski, dakle, hrvatski naravno, mađarski, ruski je studirao, njemački, latinski i grčki. Dakle, to je bila idealan temelj da se prolazi sve arhive ovog prostora i da istražuje građu koja je drugima koji te jezike ne znaju nedostupna. A on je bio izuzetno marljiv i za to je živio. Naravno, dao doprinos i u nekim drugim stvarima. Recimo, on je napisao najbolju
genealogiju Miroslava Krleže. Ne zaboravite, dakle to je isto jedno sjajno istraživačko dijelo, pa smo se pitali gdje mu je žilacala sve moguće krlične babice, prababice, sve te loze, kako su bile kod njega komplicirane, stavi u jednu hrpu i sve to pretvori jedno znanstveno dijelo. Govorio je o Kaudinskom jarmu. To je doista izuzetno djelo u našoj suvremenoj književnosti. Iskustvima Golih otoka, ljudi koji su tamo boravili nisu htjeli pisati. Naprosto nemamo memoarskih kvalitetnih zapisa o tome djelu. Profesor Bartolić je imao prvi hrabrosti cjelovito opisati što se je dešavalo njemu kao srednjoškolcu Varaždinske gimnazije, kojega su iz školskih klupa kao dječaka bio sitan, možete se misliti, tukli, maltretirali, da je čovjeku upravo sotonistički sve to gleda, pa spadne, jednostavno ne možeš ni rode, je to točno, što je on proživio zbog ničega. To treba biti kao uzor danas da se nikada više nešto slično ne smije ponoviti. Naprosto zbog nekakve riječi ili bilo čega da čovjek proživi takve patnje koje nadilaze, naprosto koje su šeksperijanske. I on je to opisao, poslije njega je najkvalitetnije golotočki te patnje opisala židovska književnika Ženi Lebel, koja je bila srpska židovka, koja je kao partizan i tako dalje, izgovorila vic o Titi kao ljubičici bijela i završila 4 godine na Golom otoku kao žena ponižavajući i kao žena je doživljavala strahote. Dakle, i pjesme i tako dalje, dakle, to su svi elementi koji treba staviti na hrpu i profesor Bartolj zahtjeva jedan simpozij gdje bi se sve to osvijetlilo, objasnilo, pa da vidimo koji je to nacionalna dimenzija na kojoj inzistiram profesora Bartolića. I do danas je to javno sada kažem, sramota što nije bio izabran u Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti. Ako se traži otkriće novi, onda je to on sve uvjeti imao. Dakle, gledalo se kroz nekakve ideološke naočale i tako dalje, da ne govorimo i ostatak onih koji su ga progonili Golom otoku i tome kumovao, ali ostaje djelo. I vi ste lijepo kazali što vrijeme prolazi, to djelo sve više dobiva na vrijednosti, jer ga možemo bez ikakvih emocionalnih političkih predrasuda čitati i ugraditi u naš svjetonazor i kroz njega shvatiti i Hrvatsku. Hrvatska se ne može shvatiti bez Međimurja. Međimurje je prošlo svoju kalvariju, znajete, od Muraköza pa do Čaktornja, pa do Čakovca, od Preparandije i sve tako dalje. Sve to isto je Bartolić pratio ovdje od početka, živio sa time i rastao sa ovom institucijom koja sada nezamjenjiva, dakle vi ste to lijepo govorili, narod koji ne ulaže u svoju učitelje, u svoju školu, nema budućnosti. Dakle, ali treba i poštovati učitelje, da ne, ova pjesma, kome sam ja potreban, i danas mnogi kolege, ja sam profesor, mogu kazati isto, kome sam potreban, ako imaju đaci sva prava, a učitelji samo sve dužnosti. Ali to je jedna druga priča. Gospodine župane, dragi ljudi, ovi Čakovčani, prekrasno je što ste ovo danas organizirali, profesor Bartolić apsolutno to zaslužuje. Pokušajte njegovo predavanje i tako dalje, malo stručnije, kontinuirano, da vidimo da djelo živi. Ne smije biti samo u knjigama i u ladicama, možda ima čak i u zaostavštini dosta toga što još nije objavio. Ja ga se sjećam kao prekrasnog prijatelja, putovali smo, razgovarali, jer se ja bavim isto dijasporom, pa ga poznajem prije demokratskih promjena. Ne smijem kazati koliko puno godina kad je on počeo pisati, jer je prvo prekomorske Hrvate, o njima je pisao, pa ja sam, onda naravno gradišćanske Hrvate s jedne i s druge granice, Pitjereusa i tako dalje. Izuzetno dobar kolega, krasan čovjek, nikada nikome nije rekao žalnu riječ, nikada nije povisio ton u razgovorima, nikada nisam čuo prostu riječ od njega, da ne govorim psovku i tako dalje u Saboru, što sad čujete rugoba i strahote, nisam mislio, pazite, to je vrijeme, dakle, jedne civilizacijske razine kulture, ili koja samo može biti uzor i koja može biti poželjna. Kao Hrvatin sam ponosan što je za mene ovdje Zrinska garda. To je nešto što moramo njegovati, što je naš signum, naš ponos. Moramo to i sjetiti se i Gvozdanska, koji zaboravljamo, dakle, tih mjesta koje su izuzetno važna, koje je povijest zbog nekih ideoloških razloga
arhivirala. Dragi prijatelji, rekao bih na kraju divno je što je ovo poprsje, čestitam takako umjetniku, doista Zvonimir Bartolić zaslužuje svoje mjesto u hrvatskom Belivoju od slave. Hvala. Dobar dan svima, poštovane dame i gospodo, poštovani gospodine dekane, poštovani gospodine Vidmaroviću, predsjedniče Matice Hrvatske ogranka Čakovec, uvaženi gvardijane, prodekanice, svi vi koji ste nam došli na jednu svečanost koja ima izuzetan i povijesni i kulturni značaj, pa ja bih rekao i šire od našeg Međimurja. Ova godina je godina izazova, godina problema, teška godina, baš kao i prošla, međutim godina je i prilika. Samo ovisi kako ih shvaćamo. Za nas godina u kojoj se možemo recimo staviti jednu retrospektivu svih događanja kroz povijest, pa se vratiti recimo i 102 godine unazad i 1919. godine u ovo vrijeme je počelo obrazovanje biti na hrvatskom jeziku. To je veliki značaj i veliki događaj za naš kraj nakon 40 godina nastave na mađarskom jeziku. U ovo vrijeme, negdje ovih dana, je 1860. godine prva željeznička pruga bila u funkciji, prolazila je kroz Međimurje. U ovo vrijeme, prije 20 godina, i Zrinska garda je osnovana. Rekao je dekan 352 godine sveučilišta u Zagrebu, 350 godina u ovo vrijeme, dakle ovih dana, i hrabre i junačke smrti Zrinskih i Frankopana. I jednostavno sve to skupa treba svesti pod jedan nazivnik, a to je čuvanje kulture, čuvanje naše povijesti. I zato suradnja s Učiteljskim fakultetom, zato suradnja sa Maticom Hrvatskom, ogrankom Čakovec, Zrinskom gardom, družbom braćom Hrvatskog Zmaja, ne zato jer to možda onako dobro zvuči, nego zato jer u ovom svijetu u kojem živimo svi u petoj brzini, u kojem nekoliko desetaka vijesti svakoga dana jednostavno tiska onu svakodnevicu koju bi se možda mogli posvetiti, kad idemo naprijed, kad svaka godina je drugačija, kad se i tehnologija mijenja, ne možemo ići naprijed toliko brzo, a da pritom zaboravimo čuvati svoj identitet. A naš identitet se čuva i u kulturi i u obrazovanju. To je zakon spojenih posuda. I to gospodin Vidmarović jako dobro zna, on se puno bavio i pjesništvom gradišćanskih Hrvata i životom naših Hrvata u Mađarskoj. I drago mi je da je spomenuo kroz koji je Međimurje kalvariju prolazilo u svoje povijesti, mijenjalo je i vladare, mijenjalo je i okruženja, međutim upravo zbog kulture, zbog običaja, zbog popevke, zbog naših ljudi koji su ostavili veliki trag, smo sačuvali taj identitet koji je možda jedan od najčišćih identiteta u Hrvatskoj, jer imamo tu snažnu regionalnu cjelovitost i u karakteru ljudi koja je naravno utkana u povijest. Sigurno da jesmo danas i bit ćemo i razvijeni i imamo taj karakter ljudi koji imaju u mentalitetu one zapadne vrijednosti koje će, ja vjerujem, i cijela Hrvatska dostići. I zato zahvaljujem svima koji tome date doprinos, posebno čovjek zbog kojeg smo se danas ovdje okupili, to je profesor Bartolić, koji će zajedno sa i drugim našim junacima, Ivanom Novakom i Nikolom Pavićem i Vinkom Žgancem, biti u jednoj aleji velikana. Danas je 26. travnja, na današnji dan je inače i obljetnica još jednog našeg učitelja i pisca, Franje Glada, koji je rođen u Prelogu, koji je recimo međimurizirao u ono vrijeme kad se u ovom kraju govorilo mađarski, recimo od Augusta Šeno je djelo Postolari brak ili Tituša Brezovačkog. Dakle, imamo te naše velikane koji se ne smijemo sramiti, ne smijemo ih zaboraviti. Zato hvala svima koji na tome dajete svoj doprinos, osobito Matici Hrvatske ogranku Čakovec, koja je jedna onako stožerna kulturna institucija od koje puno očekujemo u popularizaciji naše povijesti, naše kulture i naravno u promociji onih ljudi koji su ostavili neizbrisiv trag u ovom kraju. Još jedanput u ime Međimurske županije svoje osobno čestitam Dan Odsjeka, bit će mi izuzetno zadovoljstvo zajedno s vama otkriti ovu bistu i evo svima vama i svima nama čestitam i 30. travnja Dan Međimurske županije. Hvala lijepo.